Za zadanu gredu sa prepustom sa karakterističnim opterećenjem odrediti ćemo vrijednosti unutarnjih sila u svim karakterističnim točkama te skicirati dijagrame. U prvom koraku radimo pretpostavku reakcija, i to smjera reakcija koje djeluju karakterističnim ležajevima, te određujemo reakcije na način da koristimo sume momenata u točkama ležajeva. Konvencija za vrtnju momenta nam služi da bi mogli definirati da li one sile koje vrte u istom smjeru kao i konvencija momenta kod određivanja reakcija će biti pozitivna ili negativna. S obzirom da određujemo jednadžbu iz sume momenata na točku A da je jednako nuli, ta jednadžba će biti jednaka nuli i onda ćemo iz te prve jednadžbe odrediti pripadajuću reakciju koja će u toj jednadžbi biti nepoznanica. Da bi znali koje predznake koristiti i na koji način, ponavljam ono što je prethodno rečeno prethodnim videima, sve ono što vrti u smjeru kao i konvencija će dati predznak plus, sve što vrti suprotno od konvencije, odnosno ove vrtnje koja je naznačena će biti minus, zato što jednadžbu izjednačavamo sa nulom. Drugačijeg pravila držimo u slučaju određivanja unutarnjih sila. Kako radimo sumu momenata na točku A, prvo što zapisujemo jeste moment od 15 kN. Kad uspoređujemo vrtnju zadanog momenta sa konvencijom vidimo da je to pozitivan predznak. Sljedeće uzimamo 12 kN po metru i množimo sa udaljenosti da bi mogli odrediti zamjensku silu. Zamjenska sila djeluje težištu tog pravokutnika i samim tim će pripadajuća udaljenost biti od ležaja pa do točke A, jer se težište nalazi u polovici. Minus 20 puta 4 je udaljenost od zadane sile do ležaja A, te pretpostavka reakcija B da će ići prema gore puta udaljenost od 3 metra. Nakon određene vrijednosti dobili smo pozitivan predznak, što znači da je dobro pretpostavljena reakcija, te izračunali vrijednost reakcije RB. U sljedećem koraku koristimo sumu momenata na točku B sa konvencijom predznaka. Idemo redom i prepisujemo doslovno sve sile, mijenjamo predznake te mijenjamo udaljenost jer sada sve definiramo pomoću točke B. Momenti uvijek ostaju isti predznaka, kod njih nema promjena. Ovih 12 puta 2 koje je bilo u prethodnom koraku nema, zato što zamjenska sila prolazi točno kroz točku B, ne radi krak, odnosno nema kraka, pa ne radi moment. 20 kN do točke B radi moment od minus 20 puta 1, minus je zbog suprotne vrtnje u odnosu na zadanu pretpostavku, te smo pretpostavili da RAV djeluje prema gore, pa zbog vrtnje djeluje oko točke B u suprotnom smjeru od konvencije, pa je minus RAV puta 3. Kao rezultat smo dobili negativan predznak, što znači da nismo dobro pretpostavili smjer, te ćemo u svim daljnjim proračunima i skicama koristiti pravi smjer koji je u stvari prema dolje. Iz sume fxa, kao što smo već mogli potvrditi, RH će biti jednako nuli jer nema niti horizontalne zadane aktivne sile, niti kose sile. Na kraju izračuna reakcija obvezno radimo kontrolu i to po sumi f y na način da sve one sile koje su pozitivne crtamo sa predznakom, odnosno ispisujemo sa predznakom plus, a one što idu prema dolje su sa predznakom minus. Pa tu pišemo minus RAV jer je ovo njen pravi i stvarni predznak, plus RB minus 12 puta 2 i minus 20. Kada izračunamo, potvrđeno je da je ravnoteža zadovoljena te da su nam reakcije točne. Krećemo sa određivanjem unutarnjih sila. Uvijek prvo određujemo momente savijanja, skiciramo konvencije predznaka, ovisno o tome koji isječak promatramo.
Ono što na početku uvijek možemo napisati, to je u kojim točkama smo sigurni da su momenti jednaki nuli. U ovom slučaju jasno je da je moment u A jednak nuli i moment u 3. Moment u B nije jednak nuli, iako je to zglobni ležaj, ali na njega se naslanja greda sa prepustom i samim tim tu je mjesto krute veze. Tu postoje momenti, tako da moment ne smijemo tu niti crtati, niti pisati da je jednak nuli. Sljedeći isječak u kojem ćemo raditi izračun momenata je vezan za točku 1. Uzeli smo isječak s lijeve strane od presjeka u točki 1. Čim imamo lijevi isječak, koristimo desnu konvenciju. To znači da kada budemo sada računali m u točki 1, vodimo računa o tome da sve što vrti u smjeru konvencije će imati predznak minus, sve što vrti suprotno će imati predznak plus. Kako je u točki 1 zadan koncentrirani moment, obvezno moramo izračunati m1 lijevo i m1 desno, da bi skok za vrijednost momenta od 15 kN koji je zadan bio vidljiv u dijagramu momenata. Pa pišemo m1 lijevo je jednako. Vidimo da RAV djeluje oko točke 1, znači kao i konvencija, pa je zato minus RAV puta 1 i dobivamo da je to vrijednost od minus 1,67 kN. Napominjem da u M1 lijevo ne uzimamo koncentrirani moment, tek u točki nakon. M1 desno uzima u obzir prethodno dobivenu vrijednost i nadopunjuje sa momentom, te tako u toj točki na istom mjestu imamo vrijednost od 1,67 i od 16,67. Bitno je naglasiti da vrijednost koja se odnosi na lijevu stranu povezujemo s lijevom vrijednosti susjedne točke, u ovom slučaju sa točkom A, a kod vrijednosti koja je po istoj vertikali, kada nam piše desno, desno znači da ćemo to povezati sa desnom vrijednosti u sljedećoj točki, to znači u točki 2. Sljedeći presjek koji promatramo je presjek 2. Ponovo se radi o lijevom isječku i kako koristimo lijevi isječak, koristimo desnu konvenciju. Poprilično je slično onome što smo prethodno imali, samo se sada mijenjaju pripadajući kraci kod RAV. Kod M2 nema lijevo i desno jer nema koncentriranog momenta. Pa za M2 pišemo minus RAV puta 2 minus 15 je jednako minus 18,33 kN. Jasno je da su predznaci ostali isti, samo se promijenio pripadajući krak do točke 2. Sljedeći isječak koji imamo je u stvari desni isječak od ovog presjeka. Da pojasnim što smo sada tu koristili za određivanje momenta u točki B. Isjekli smo ovu stranu i gledali sa ove strane. Zašto smo tu? Zašto nismo ovu ovdje? S ove strane imamo više sila, 1, 2, 3. S ove strane za određivanje momenata imamo manje sile. Imamo sila puta krak i ova samo zamjenska sila do ovog presjeka puta duljina puta pripadajući krak od zamjenske sile koja djeluje u težištu na ovoj duljini. Konvencija koja se koristi je lijeva konvencija zato što smo koristili desni isječak od presjeka u točki B. Pa računamo MB i to na način da idemo redom. 20, znači 20 puta 1 vrti u istom smjeru kao je konvencija pa je minus 20. 12 puta 1 puta 0,5 ponovo minus. To je minus 26 kN. Time smo odredili sve momente u karakterističnim točkama. Za A i 3 smo rekli da je 0. Idemo na sljedeće određivanje, to su površne sile. Nacrtana je konvencija i idemo redom ponovo prema sustavu. Gledamo što sada tu imamo prikazano. Imamo od točke A do točke 2,
to nije slučajno tako prikazano? Zato što ako pogledamo cijeli sustav, a i skicu dolje, samo ću nacrtati konvenciju, lijevi je isječak, pa zato koristimo ovu desnu konvenciju. Zato što od točke RAV koja jedina djeluje u tom dijelu presjeka od točke A preko točke 1 do točke 2 nema niti jedne druge sile koja bi to promijenila. Pa zato računamo, odnosno prikazano je sve odmah, nije samo točka 1. V u A će biti jednako. Prvo koristimo V u A zato što zamislimo da je ovdje presjek. RAV djeluje u istom smjeru kao i konvencija pa je predznak minus. I to je ona mala vrijednost reakcija RAV minus 1,67 kN. Ta vrijednost će prema tome biti jednaka i u točki 1 i u točki 2. Napominjem da u točki 2 ne pišemo niti lijevo, niti desno, zato što tu ne djeluje koncentrirana sila. Tu počinje jednoliko kontinuirano opterećenje, ali nije potrebno računati lijevo ili desno. Znači to je konstantno od točke A preko točke 1 pa sve do točke 2. Sljedeći presjek je presjek koji vidimo od točke B i to desno od točke B, tako da onda koristimo lijevu konvenciju za desni isječak. Ono što imamo u tom dijelu to je da moramo imati točku B lijevo i desno, odnosno poprečnu silu lijevo i desno, jer tu djeluje koncentrirana sila. Pa ćemo onda prvo računati za VB lijevo. Tu nam ulazi u obzir sve tri sile i sila od 20 kN koja će biti plus i jednoliko kontinuirano opterećenje koje će biti plus sa 12 puta 1, od toga dobijamo zamjensku silu, te reakcija B koja će biti minus. Izračunato nam daje da je to vrijednost od minus 13,67. To je VB lijevo. VB desno nam ulazi u obzir 12 puta 1 i 20 kN, te isključuje reakciju B, jer gledamo ovaj ovdje presjek koji je preostao. To je 32 kN i u točki 3 kada presjećemo ovdje imamo samo 20 kN, 20 ponovo uspoređujemo sa konvencijom i vidimo da je pozitivna. Nakon što smo izračunali sve vrijednosti, idemo crtati dijagrame. Prvo crtamo momente savijanja na osnovu dobivenih vrijednosti. Primijetit ćemo da sve vrijednosti koje imamo su sa predznakom minus, što znači da ih crtamo sa gornje strane. Na dijelu u A i B i u A i 3 imamo nule. U točki 1 ćemo imati skok. Od točke 2 do točke B će biti jedan dio parabole, od točke B do točke 3 će biti drugi dio parabole. Pa idemo crtati. Ovo nam je minus 1,67, prema gore nam ide minus 16,67, to su sve jasno pravci. Zatim imamo minus 18,33, to je već nacrtana vrijednost. Zatim imamo minus 26 i dalje spuštamo dolje prema nuli. Ovo su nam i označene vrijednosti i samim time tu je sve nacrtano. Ovdje su i parabole drugog stupnja označene. Jedna i druga se konstruiraju sa istom strelicom F jer se radi o istoj udaljenosti, ali svaka se konstruira posebno i pojedinačno. U dijagramu poprečnih sila radimo ponovo skicu na osnovu dobivenih vrijednosti. Vidimo da krećemo od RAV koji ide prema dolje. Ona će biti, s obzirom na pravac koji imamo gore u dijagramu momenata, konstantna i to cijelom duljinom do točke 2. Od točke 2, s obzirom da je ovdje parabola drugog stupnja, jasno je da će se ovdje nalaziti pravac. Taj pravac nam s obzirom na vrijednost upućuje da ćemo ovdje imati minus 13,67, pa podiže se gore za reakciju RB, ponovo idemo prema dolje i spuštamo za vrijednost sile od 20 kN. Što smo tu odredili, što smo tu dobili? Dobili smo ova dva paralelna pravca, napomena tu vrijedi kad imamo jedno te isto kontinuirano opterećenje, bez obzira što između postoje određene sile, reakcija B i sl. Ta dva pravca će biti međusobno paralelna.
Moment raste na cijelom dijelu i dokle god ono raste, poprečna sila je negativna, dok u slučaju kada pada, poprečna sila je pozitivna. I idemo napraviti provjeru. RA, RB i sila od 20. Lom od reakcije RA, vrtnja momenta koji iznosi 15, vidimo da između ove dvije vrijednosti je točno tih 15 i da moment tako vrti iz dijagrama prema nosaču, doista ima vrtnju kao i zadani moment. Lom od reakcije RB, lom od sile od 20 kN.